Dobar dan, dobrodošli nazad u Nogometatore. Danas smo u punom izdanju. E, sa moje desne strane Darko, e, nasuprot mene Matej i moja malenkost Dino. Ja samo da ispravim ovaj... <laughs> da ispravim ovaj Dinu, alter ego, moj je Alen, tako da možete slobodno pisati Alena. da naslovite sve na Alena, kako je naš ovaj, pratitelj Jan komentirao ovaj, Prekrstio me tako da je to od sad sam malo e, danas ćemo napraviti naše viđenje ove se, sezone. Znači, rećemo o svojih najboljih 11, najboljeg trenera, najboljeg igrača, najboljeg mladog igrača i e, najbolje povećanje ove godine koje je bilo po nama. Ovaj, pa možemo početi. Dečki ići, ti prvi, kako ćemo? Pa hoćemo po pozicijama krenuti. Da, prvi. da, pa hoćemo prokomentirati. Hoće sve. Pa evo, ja sam izabrao kao i što smo <laughs> prvo bitno prekičerao, ovaj Majkić. Uh, po meni, naravno sad, kažem, svako ima svoje. <clears throat> meni ovaj, s obzirom na ono prikazano, što je pokazao mnogim utakmicama i obrane sve, gdje ih je čupao u par navrata, mislim da bi Istra primila puno više golova nego... U se reći duplo više golova nego što je primila. Dobro, ti? Po meni Labrović, koji je to na neki način sam doveo rijeku do ovdje, normalno, bilo je tu i drugih igrača, ali sa svojim obranama definitivno je pridonio hrpu bodova, a s druge strane imao sam i Čavlinu, kao reći, ajmo neku rezervu, kad sjetim ono što je proti Gorice sve obranio, a i tokom cijele sezone, a i vidim da ga dosta i klubova i gleda i sve, tako da... Jedna jaka konkurencija što se tiče pozicije. Pa ono što smo golman. rekli već puno puta. Pum, da. Ove sezone. Što je. nikad nije Odlova. do sad bilo ni jednom HNL-u da je odlična, toliko. Odlična. Znači, Od, odlični ovaj golman i doslovno skoro Kad svih deset klubova. Šubarić je zamjena. On je tako, isto rezervni golman u uh, lokomotivi, lokomotivi. Tako nešto. Sad se više ne mogu ni ja sjetiti. Ima dosta golmana koji su na klupi, a koji su odlični, a ja da ne govorimo sad o ovima koji su prvi. Pa eto, dobro, ajde, Dinamo odskaču u svojemu, ali eto, oni imaju isto Nevištića primjerice. Da, da. Dobro, ti? A, po meni je isto Labrović. A, mislim, s treba samo reći da je čovjek sa svojim partijama ove godine dobio poziv Zlatka Dalića. Ovaj, znači, sa svojim partijama je zaslužio to da bude treći golman reprezentacije možda u nekom svijetu i drugi pošto ovaj ne znam kako će sad se Ivošića gledat pošto je u Cipar. Ovaj i ho ho honorable mentions su mi svakako uh, Čavlina i Majkić pogotovo sa ove zadnje dvije utakmice protiv Gorice što su obojica imali i Majkić i Čavlina su čupali sve živo i neživo. Čavlina koliko 18 obrana, li tako? tako. Majki čisto. Nije bio do, ovaj, daleko neke fenomenalne obrane sa 2-3 metra. Ovaj, kod Majkića je jedini problem što ne znam toliko dobro igrat nogom što bi trebao imati ovaj vrhunski golman, tipa golman za Dinamo, ne znam se toliko dobro pod, pod, pod pritiskom nosit kada ga napadaju, u dosta utakmica je imao dosta izbijanja po sredini što je ono osnova nogometa da ne smiješ izbijati u sredinu nego na strane ovaj, to mi je jedina zamjerka za Majkića A kažem dosta blizu je bilo između između te tri te, te trojice jel, ovaj, igrača i ovo za, za Čabraju što si rekao uh, ne Čabraju Čavlinu. <laughs> za čavlinu što si rekao um, iskreno ne, ja bi da sam Dinamo da ako mi Livaković ode uh, svakako bi prije vratio čavlinu za 500 tisuća što imaju mogućnost u ugovoru nego da mi nevestić brani po meni. Pa dobro imaju mogućnosti Labrovića Mislim da su dovoljno. Čavlj jake. Uh, sad govorimo onda uspravi čavlina i nevestić. Da, čavlina je definitivno bolji. golman. goman. Uh, meni se isto svidio u u više, kako bi rekao, situacija gdje je i, i, uvijek na lopti, na izlasku, boksa, uh, ne govorim o ove AN situacije i čupanje ono nevjerojatnih, kažem, stvarno isto fantastičan, ali Majkić mi je bio, eto, nekako mi je, najviše sam ga zapazio svih tih golmana, jer puno situacija je bilo. Mlađe je, realno. Da. čavlina, jel? Da. Od nevistića tipa. Dobro, znači, dva jedan za Laubrovića protiv, protiv Ma, Majkića. majkića. <laughs> ovaj... Dobro, tu ili Livaković, ne smijemo zavrili, ah, Livaković, kad glas sve obuhvatno na svjetskom prvenstvu, šta je obranio i doveo nas do tog, tog ovoga, te bronce, ovaj, ne smijemo ni njega isključiti, ali mislim što se tiče, on je već tu duže, e, nekako su ovi više iskočili i ako već biramo najbolje... A goru, dobro, je, je Livaković to... ima i puno bolju obranu u sebe. Da, da, definitivno. Zato i kažem, kažem, zato i kažem, zato po meni više obrana imao i Majkić i Čavlina i ovaj. I Iako Labrević. je Livi isto u puno utakmica baš čupao. Kada Livi, je, je, da. Livi kada Varaždina kod 1:0 za Dinamo je proti i Gorice ono. isto. Tak, da. Livi kada je trebao Livi je uvijek čupao. Šta je da. je, ovaj i mislim i Livi isto, ali Livi je već ustaLJeno ime. Glupo da. mi je sad reći ovaj Livaković, a ovi su imali podjednake se zone kao Livi. Da ako, da, ako, ne, možda čak i bolje. Da, s obzirom da su, ajmo reći, u slabim klubovima. Dobro sad, kad smo absolvirali nova riječ, e, uh, golmane, idemo ovaj, na desnog beka. Prepostavljam da sva četvorica igramo sa četiri iza. Tako je. Sva trojica. Bar ja mislim. Sva četvorica. <laughs> Lopta isto, ovaj, sud, sudjeluje. Uh, da, o, može. Ajde. Da, desni bek. Desni bek. Pa, po meni Ristovski. To isto. Ja sam isto to napisao. Zabio je toliko nekih važnih golova. Ne, ali statistički gledam, ako ste gledali statistiku Ristovskog, osim golova i asistencija, točnih dodavanja, hrpu drugih stvari, na prvom mjestu u ligi, na toj poziciji, mislim da nemamo šta pričati. Ne, pa dobro, ali... Pomeo pa konkurenciju, definitivno. Uh, imao jako malo kikseva i kao desni bek je bio jako puno sudjelo u napad, napadečkim akcijama. Znači, kad realno i gledaš nije baš tu sad neka Pazi, on je, on je, koliko se ja sjećam i na lijevoj Kainelu. strani, na ljevoj strani je zabio gol s lijeve strane, ali tako, Osijeku ili kome, na Maksimiru kad su igrali, sad ne znam, jel na lijevoj, ili kome, ovaj, na sa lijeve strane je zabio gol, duga lopta je bila. Zabio on dosta ovaj, ove sezone, tako Rijeci. Na primjer kad bi gledao ali ali rijeci. Rijeci. rijeci, tako. Na primjer isto kad bi gledao ovaj, njega sve ukupno. Eh, on je zabio četiri gola, ali mislim da je s dva tri gola donio direktno ono bodove i, I to je zabio e, s, u sva četiri gola je zabio na početku sezone kada se lomilo da. ne na početku drugog i što sam htio reći na primjer kad su njega i melnjaka dva igrača koja su jako puno sudjelovali u napadu prema gore od melnjaka sad je to očekivalo od ristovskog je on to i prije radio ali u, sada u nekoj većoj mjeri da, a opet s druge puni. strane sigurnije od Melnjaka obrambeno, po mom mišljenju. To puno. Definitivno sigurniji. Tako da, mislim, to što Dino isto kaže, nije on baš neku konkurenciju ima tu. Pa nije. Ne, ne, ne nema, Nema. Mikanović, ja bi, Even, mislim, ja bi ono jedino i to je to. O, Jedan ovog s... novog Vegu iz Rijeke. Da, dobar Tani se čini ko, ko, ok igrač i dobar igrač, ali to je isto premali uzorak. Da. Ovaj je jedino mi još što ne znam al on lijevi bek. Neki je Nekih devet, desni, Onda ga se A sjećam se kad igrao protiv Dinama kad su igrali pa onda on bio nešto ne na lijevoj sjećam strani. Ne se sa desne strane da. Dobro, al bio i na lijevoj režim. pa nekih devet utakmica, mislim sad razmišljam broj. Je Šime Gržan odlično odigrao na toj poziciji i onda je opet nestao, jer prije toga nije igrao, onda se pojavio kod Pomsa i je fantastično na toj strani, ali opet normalno ne, ovaj, ni blizu kao Ristowski, ali bi eto, napomenuo njega koji je bio isto. Sli... A dobro, ali opet isto Sijan. igrač. Opet uh, Mikanović, opet igrač. Mikanović, mislim, ima... Dobro, Gržan, opet izlo. isto igrač koji je prema gore, ali obrambeno isto da. nije baš... Dobro on to, to odradio, može kad gledaš ovo je ove, sve... solidno. Dobro on odlično to odigrao, puno... A Mikanović pomine obrnuto. Dobar obrambeno, da, da, a, <laughs> a šteka gore. Re, mislim, resim, bio ne je, učite, ali, ali. ali nije bio tu toliko da sudjelovao u toliko napada. Uh, a može, može biti razlog, pogotovo kad je, kad je Melnjak igrao, jer ne idu nikad dva boka gore ako jedan ode Tako da puno je Melnjak sudjelovao i kod golove i kod sve, pa može i to je jedan od razloga. I može je takav dogovor da Melnjak sudjelo je više u ofenzivi. Ali ovaj, definitivno Ristovski, ja mislim da je pomeo konkurenciju u ovoj sezoni i da je iskazao se kao najbolji desni branić s time da si ga ladno mogu staviti. I sad kad je prešao na obrambenog baš igrača u paru sa šutalom, to isto fenomenalno izgleda. Znači u derbiju Livaja nije mogao apsolutno ništa. Baš, da. baš ga je da. zaustavio ga je skroz. Dobro, kad gledamo Sadristopskog i u Rijeci, godina unazad prije sportinga, isto fantastično igrao. Znači bio je jedan od najboljih igrača i defin, mislim to je razlog zašto je otišao, Iskazao si, otišao u iskazu se otišao. Da pa on je u, u, toj šampionskoj rijeci. Bio. Šampionskoj rijeci da tako da to nije nikakva slučajnost niti nikako iznenađenje možda čak. Pokazuje da je klasa. Znači sva trojica smo za Ristovskoga. Da. Onda dva obrambena igrača. Tu pretpostavljam da smo svi zašutala. Definitivno. Josipa, jel? Da. <laughs> mislim, tu nema neke dileme, čovjek je u svemu statistički Sve moja, najbolji. Ne znam, je li tu išta treba komentirati? Vidi se dovoljno više, sad kad smo na utakmici bili, ok, zezali smo se ono malo mije je ono, ali vidiš kad stoji na terenu, da je to, ono, čovjek pripada većem rangu natjecanja, to se da. Bi, dovoljno da stoji na terenu. A prerasto je HNL. Prerasto je definitivno. Uh, i, dečko je fenomen, mislim da može biti jedan od uz da može se razviti u jako, jako, jako ja dobro. Ja se sjećam one utakmice, mislim, vi se sjećate Lige Nacija protiv Francuske, rekao, s koje ovaj planete čovječe, molim? On je Erlić. On je Erlić, obojica, onako, s koj, pogod, ono, s koje su planete, ono, Mbappe i ovi, di su? <laughs> šta je bilo. Defensivno smo to odigrali i sad već kad smo kod reprezentacije i jako dobro utakmicu s obzirom što smo znali što nas čeka. Pa kako je šutalo, ako se ne varam, kako Vušić, je loptu. šta je branio. Nekto. Šutalo kako je lopta, ako se ne varam, proti da, da, Turske, da. Proti Turske, da, dugo na, na da, Stanišića. Stanišića, tako je. fenomenalno. Ono znači, je isto, i, fantazija. Nemamo šta tu, tu nemamo Tu bi čak možda i rekao da je uh, u tom nekom otvaranju, tim nekim dugim loptama jače nego Guardiola. Guardiola je u tim situacijama dosta slabosti pokazuje na on svjetskom. Je on, je ona... je on odigrao odličan turnir, ne možemo reći za Guardiola, ali je imao da. Meni je on od mom, Guardiola, već ćemo Guardiola spomenuti, malo nije od Guardiola. Ali i znaš šta, prednije, ovaj, i taj, taj dio, Joško ima da... bolji taj pas u dubinu, da nađe Luku, Broza ili Matea, a ovaj baš ima odličnu dugu loptu dobro ne mislim na te neke direktne ne, ne, pasove no. ne mislim na dubinu nego baš na direktne pasove ali je ovaj, ovaj stvarno ima ali što se loptu. tiče stanja na terenu uh, skoka skok nećemo ispominjati, spominjati fantazija ovaj, uvijek je na lopti čak se mjere s koji inače odličan u skoku nije utakmicama pokazao na šta je mene na najviše dojmilo kod <klično> josipa šutala u utakmici protiv osijeka uh, duga lopta na mjere za i on trči okrenut leđima prema lopti i trči u šprintu i točno anticipira loptu i samo ovo dođe i da, odbije. Da, da, nema ne, znači fast. Procjenu ima, procjenu ima to, sve, mislim sve ima, kompletan je igrač i to je igrač za nije, nije, se bez veze Arsenal spominjao i ne spominje se bez veze Arsenal, tako da govorimo o prvoj klasi igrača. U situacija, dobro, opet on je u par situacija pokazao neku našalantnost, imao neke greške, ma si, ali mislim, da, je, da je mislim ta, da je to zasičenost, više. zasičenost, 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 zasičenost lige, na, da, da. ma je sigurno. Definitive. Evo, pa, bili smo na utakmici, jel tako to što s Osijekom, onak, baš se vidio u nekim trenucima, baš da mu je do, za frkancije malo na, na utak, Ovaj, protiv Osijeka kad su igrali. O, ovaj, u par navrata je bilo ono čupao smjere za mjere je bio ako ne znam tu dugnicu, ali definitivno igrač kažem, ja jedva čekam sad ovu ligu nacije, nadam se da će igrati da će pokazati ono najbolje što zna. Ja, mislim da će igrati, mislim da će oni ono guardiol, igrati. Da, to. Dobro? Mislim da je to, što se tiče hrvatske reprezentacije, Guardiol i on, možda će to biti najbolja, najbolji središnji brinjiči koji su ikad igrali u sudi, bi se reći ali stvarno to mislim. Ako se obojica razviju, kako A Ako se u ovom smjeru kojem idu, definitivno najbolje što su Hrvati, Iako to je gola, još ovaj... Dobro, je Dobro, ali dva igrača su. koja su odigrali na svjetskom. Dobro, dvije Fantazija 2018. Lovren i Vida. Koliko ne, ne. god Vida nije nekom kvalitetom, ali to što su njih dvojica odigrali... Slažem se, slažem se, ja vjerom, no, To nije ne, bila jedna utakmica, se. to je bilo... Da, cijelo prvenstvo. To je bilo prvenstvo. Lovren je bio naš uz Rakitića naš najbolji igrač. Na, ne, ali dobro, ali i Vida isto. Vida me je toliko ne, ne video, da nisi mogao vjerovat. Odigrao svjetko to... vida je zabio gol protiv Rusije. Tako je. Vida je borac i on možda uh, tu kvalitetu koju ima Guardiol na domesti s tom borbom, pa ajde u tom segmentu on to uspije ali skakački je Vida, možda čak bolje od njih. Ovaj, uh, tako da, eto, ono. Dobro, ali Skakački. Mislim vi da i u HNL-u vidjeli smo bro, ali uh, mislim sad kad smo već kod reprezentacije, kod nas će biti to problem, te taj heading, tojest igranje glavom uh, i te duge lopte. Jer imao si do sad Lovrena koji ti je bio, pa ja bih se usudio reći, top 3 stopera na svijetu da. u igri glavom, u postavljanje u, u zračnim duelima. Evo sad mi nisu jasni kojim sad igra stoperi i kak igraju ti stoperi. Sad, sad, se vidite kao i danas utakmica. Oni su se riješili jednog lovrena kojim je trebao biti Van Dijk je odigrao dvije sezone i popustio je jako. Onak, ovu sezonu neću ni spominjati njegovu. i kikseva. Ono, ne sporam da je jedan top igrač. Daleko od toga, ali kako je sezonu imao dobro, Lovren je imao i tu situaciju malo Dobro, Van, van imao i, i ozljede, govorimo poslije ozljede Van Dijk. A dobro i Lovren je isto bio u toj situaciji gdje je dosta izostao zbog ozljeda. Yeah, je, definitivno, definitivno. Dobro, ajmo mi na drugog stopera. E, drugog stopera ja sam stavio Galileo, tako. Uh, Barišić. Ja sam stavio Galešića neku. I vi ste Galešića. Ja sam Iz se tu, ja, ja se, Barišića. Se, ti si a, Baršić, a ti si Galešića, šta? Da. ja sam se isto dvomio između Galea i Galešića. Uh, <laughs> ne, ne, ne znam što vjerujem, meni više, kažem, uvijek gledam igrača da biram oko kog sam, osim kad gledaš statistiku, da si ga više navrata vrata zapazi, onako. Rekao bi više utakmica je ga odigrao, onako, u nekoj top razini meni, tako da, ali to, birao sam igrače e, možda da sam, zato što sam očaran sa igrom istre i kak je Istra u ovu sezonu, pa tak da vidimo ove, da i kaserest tu Kasneje bomo došli do tega, da majkič, Galeja, Kaceres, je nekakšen stop Maječić, Galeja KSR so fantastično igrali v sezonu. Jaz sla... mislim, jaz sem odabral Galešića. Ej reči kad si došel, <laughs> zato što mislim da je isto je mladi igrač. Sad, hoče imati peh, da ne bo v repci nikada dospela, moramo sroti, samo zaradi takih uh, stopera kakršnih imamo, ampak mislim da je stvarno en odličan igrač. I igrač kad pogledamo od zime, jel, kad se sa Jakirevićem sve to počelo događati, mislim da je imao stvarno glavnu ulogu u obrani rijeke. I kad pogledamo Niko galešiće je od uh, svih tih utakmica u zimskom periodu i proljetnom. Dobro, rijeka reči. je igrala, moraš priznati bolje, to što sad ti kažeš. E, bio je glavni u obrani i odigrao je sve utakmice osim jedne protiv lokomotive gdje je odigrao samo 45 minuta su ostale utakmice imao 90, bio je proti celja, to je neka prijateljska bila, je bio izvan sastava, nije bio u planu, ali igrač koji je, kažem, 90 minuta odigra sve utakmice osim jedne i mislim da je glavni igrač obrane Rijeka definitivno. Je jedan, to, je sigurno... Ne, to smo i prošle emisiji razgovarali kad je Jakirović došao i kako je prošao taj zimski prijelazni rok nakon Talijana. Ovaj, da se potrefilo stvarno sa tim dovođenjem i dinamo ih igrača ovaj, to je upotpunilo sliku rijeke i rijeka se vratila kao što smo rekli sa, sa predsjednik zadnjeg mjesta na eto sad treće mjesto ja sam Drugo odabro Barišića jer uh, nije toliko igrao u prvom dijelu sezone tojest pod, pod bjelicom nije igrao ako se ne varam možda uh, i onda je ušao pod pomsom ono, kad, kad, je, kad se ovaj prebacio na tri iza, pa je igrao Žaper Barišić i, ne znam, Čeberko je igrao ili, ne znam koji je. Da. Ovaj, I je dosta mirno, ima lijepo iznošenje lopte i iz zadnje linije uh, i davo je tu sigurnost neku, a i realno kad gledaš osijek ove sezone, ako nešto valja, to je obrana. <laughs> Znači njima, da, njima, njima, njima više nije napad valjeno. Dobro, mene je isto čar ovaj mali. Bukluč. Da, je kasnije proigrao. Doro kasnije. To. Ali kroz da, on se, je meni se, otkrivenje, ajmo otkrivenje i mislim da... otkriće nebitno je. Ne, nije opće bitno. Da je on u dinamu da bi njegovo ime odzvanjalo jako dobro. Dečko me baš, baš, baš iznenadio. Ne, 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 jako, jako ne, dobar igrač. Sla, stvarno, ovaj, imao je to i par asistencija, lopti I par. I jako Omerović mi je isto dobar. Mislim, znalo se to i o Barišiću isto, da će biti odličan. Mislim, <coughs> Dinamo ga je htio, tako. Uh, nije on nikakva ono da nepoznato lice od prije. Tako da, definitivno je jedan, jedan ovaj igrač koji je dopr, doprinio uh, uz žapera toj obrani obrani ovo ovaj Ja bih još spomenio uh, ko nekog između kog sam se dvojio uh, i odigrao je stvarno odkad je ušao u sastav i odigrao stvarno brutalno i evo igra sad znači doslovno cijelo vrijeme igra a to je Luka Jelenić uh, iz Varaždina da. 22 godine stvarno dečko odlično, odlično. Baš je, odlično je, igro. Je. Ovaj, I izbacio je ovoga Ba, onaj, Pelembija je izbacio iz prvog sastava koji je bio kapetan Varaždina. Tako da ono, svakako jedan isto odličan mladi stoper koji mislim da da može igrati u većem klubu, mislim većem klubu, u većem klubu od Varaždina. Svakako ima mjesta u nekoj top ekipi u Hrvatskoj. Normalno, da. da. I dobro je to, vidite. Pa isto kao sto... sa... Uh, da, reci, Isto ste ovaj, stavili Galileo obojica koji... Dobro, ti si rekao Barišić poslije. Oni Barišić e, ali Galileo, isto kojeg ja gotivim, ali eto... Volim? Isto gotivim Galileo. Puno puta sam ga ja spominjao koliko se on meni da, sviđa. Da, znam, znam. Da. I sve, ali eto, mislim da je Galešić... Da. Mislim, Odigra sad su nijanse, obi... uh, Galešić je i mlađi, je tako? Da, on je da, dosta, 22 dosta mlađi. 22 ovaj, ali kažem, moj odabir je bio možda zato što sam preferirao tu igru jer ono što smo pričali definitivno je uz Varaždin iako e, je oscilacija uz Varaždin Istra je pa koja je najljepši nogomet pokazala. <laughs> ja sam stvarno, <laughs> neću reći postanao jači Istra, ali stvarno igra je odlično, stvarno. A, I to je, je možda Galešić, od razloga Galešić je bio od, od onih igrača, ali tako, Hođa, Galešić, Frigan koji su prošle godine igrali u Dragovoljcu, ako se ne varam. Da, da, da. Ono što su, da. 60, njih pa 56, vremen, 56, 56, da. kad su ih poslali, njih pet. Kad su ih poslali 60, njih pa će šest vremena. I vidim da su ih sve vratili na free transfer, ko bi rekao. Da, ne možeš vjerovati. Dobro, lijevi bek. Ljevi bek. Uh, uh, jedna stvar mi je bila kod odabra Ljevog beka. Uh, onako hoću, koda onako, smo birali, ne znam šta ali. Uh, Melnjak. Ali ovaj, uh, zato što je bio i ozlijeđen jedno vrijeme, ali kad gledam broj utakmica odigrao većinu sezone, brilje, po meni je. Po meni je bio odličan u, u toj tim kvalifikacijama za Europu i je kod puno napada jako ofenzivno, uh, opasan. Uh, mislim da i po golovima najviše golova kao lijevi branić, li tako, ako se ne varam. Tako da, ovaj... A isto nešto slično. Nemam tu puno šta mu on je stvarno imao sjajnu sezonu. E, slično Koristovski. Pa slično Koristovski, da. Nije da. baš da si imao neku konkurenciju. Konkurenci. Ljubičića možda, kojem opet nije prirodna pozicija. I to je isto on da, nekih Ljubičiću nije to pozicija. Tako da, da. Ono. Ali dobro, nije mu pozicija, ali odigrao je dobro. A S mislim kad sam video da vidio pozicija pre put, dobra, prije Ljubičić došao u Dinamo i vidimo Beku, što radi na Beku, gledao ga u Austriji, na Veznom, bio fantastičan, što radi na Beku, će... Na kraju, stvarno odličan igrač na beku. Polivalentan je to očito igrač, može igrati svugdje. Zadnji put kada je dobio situa šansu da igra u vezi prije par kola, sjeća se, onda se malo, onaka, kako bi se reklo, okuražio. I, dosta je griješio, ali jer je bio sretan što je do dobio priliku da opet igra veznog. Ali, Melnjak, definitivno, brojan odabir. Meni isto Melnjak. Mislim da su Ristovski i Melnjak Melnjak iako dakle. to isto govori o drugim ljevim bekovima u, u prvoj Hrvatskoj nogometnoj ligi, jer e, Menjak imo si. je stvarno defanzivno jako lošo. Da, pa zato kaže, više je ofenzivno Mikanović, Mikanović je odlično defanzivno orijentiran. Tako da su oni tu neki balans našli da i, i zato smo i rekli da on ide više gore, ofenzivnije orijentiran za razliku od Mikanovića. Ali to u četiri to. u liniji šljaka zato što uvijek taj on na ode gore, Mikanović se može pomeriti na mjesto i oni imaju tri, tri stopera, to tojest libera i dva, dva stopera. Ali ovaj bilo je, ima tu sjajnih igrača, ne, ne možemo sad izdvojiti neki ono, ako ćemo tako gledati, bočkaj. Uh, bočka je zabio koliko golova, ono isto sam gledao pet, jel tako? ne znam, ali mislim da je mislim pet golova. Bočka je mi... Pa pa dečko mi... ne igra uopće u Da, sastavu ne igra neku ulogu. E, čitao sam sad njegov intervju izjavu da je sretan što je dobio, ponovo se vratio ekipu kod Bišća, na što je dobio priliku da igra. Ovaj... Uh, tako da, ne znam, ovaj, bio je, zabio gol, tako, bočka je gol, tako, Bočkaj da, prošlo i rekao da je bio sretan ko malo dijete. A, pa se po Da, da, ono kao da je zabio u Ligi prvaka u finalu gol. I mislim, opet s druge strane, meni je šteta. Šteta je prvo koristiti Ljubičića kao veznog igrača na beku i šteta onda bočka je ne koristiti. Bočka je bez što je konstitucija malo jači, ali on je trkački jako dobar. Mi smo to vidjeli u 3-5 format, 3, 5, 2 formacije u Osijeku, kada je bio, što je puno teže trkački igrati za, za, za BK, ajmo reći, ili krilo, kada nemaš u, kao u četiri formacije dva, počna igrača. On je to sjajno odradio u Osijeku i sudjelio u obrani i u napadu, tako da Bočka je isto, sam eto kažem, malo utakmica. Ne znam, meni opet ne bi se složio s tom. Meni ono 3-5-2 formacije nije, ne ne, ne, nije, ne naravno, naravno nije mu to kao... nije, nije mu dobro odgovaralo, ali on se dobro slanšao s obzirom da je to puno teže za igra trkački nego u odnosu na četiri. On, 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 nije... on je meni u 3-5-2 strašno pao, s obzirom kakog on igro stalisam kad je igrao krilo A on meni nije back uopće, Dobro, da, da, a da, je... ali to je igro, ne mogu sad reći on je kao ne je back. Igro, je. O, nije, On je pošto s obzirom što kažeš da je ofenzivac, onda možemo reći da je Melnjak i su obojica krilni igrači. Ali, baš zato iz razloga sudjelovanja su u, ofenzivnim, u ofenzivnim... To se sjećam kad smo išli gledati utakmicu takmicu, kada je osijek počeo igrati 3-5-2, koliko je Bočka i tu patio i koliko je igrao... Pa patio je, ali, puno ali on je to na domjesti, on je, on je to uspio nekako ili... Znaš i sam kak je to teško kad nemaš iza nekog koji ti čuva leđa u slučaju greške, ali ti si i gore i dolje trkački, moraš biti jako spreman. Ovaj... E, tako da, ono... Ne znam, ali definitivno, definitivno, Melnjak, nemamo tu šta dva Dobro, veza sad ja igram 4-2-2 uh, gore, to je 4-2-2-2, znači imam ja. dva iza i dva po, dvije polušte. Pizza, ajmo tako. Ja bi iskreno igrao... Četiri. Ja sam gledao 4-4-2, nisam sad se oniti, ono gledao sam da li zadnji vezni ili nebitno, ja sam centralna dva vezna i nisam gledao taj ofenzivni vezni ili prednji vezni. A dobro, bitno da se kvalificiraju kod da, da su da. veznjaci. Ja ja da. Sam, ono, četiri obramena, četiri vezna ja i dva napadnoća. Ja sam u tri rombu. rombu, ja sam u tri rombu jako nisam etao. Ljubimac je grad bez krila, ali je to zbog jednog igrača samo. Uh, e, hoćemo na prvog? Može, zadnji vezni. Mislim da ćemo se tu složit, drži... ti imaš dva zadnja vezna. Da, ja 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 da, ja imam Ja imam Mišića. Mišić. I Krou. Meni je Mišić, meni Me... je mišić zadnji vezni. Uh, meni isto Mišić prvo. Uh, bio je Mišić i Krovinović. Koji isto. tebi? Definitivno. Ono, uh, Mislim, ne možeš imati, uh, ako ćeš birati momčad, uh, uh, godine, ovaj, birati uh, dva ista igrača. Možemo mi sad tu nabrat milijuna, ali ne možeš odabrati, ne znam, Krovinovića i Teklića ili Mišića i Žapera, ako ćemo već Žapera. Uh, ja sam dobro, na meni naprijed. su više Mišić i Krova isti tip igrača. Nego a nisu, meni, meni nisu, nisu zapravo... Mišić je klasični razbijač Destroyer, ono... A, a... Krovinović je ipak profinjen igrač, ne mogu profini, reći. Profinjen i znao se o tome odigrati. Ali, ali, u toj, u tranziciji prema naprijed... Mislim, napred. tu smo onda mogli birati, tu smo mogli i Grgića birati i, i ovoga... Kako se zove? Aha, Lukasa Grgića, Grgića. Lukas ja mislim Grgića. Ja Alena Grgića. Ne, ne, ja sam ne. tu izabro Mišića kao zadnja vezna. Da, Ovaj... <laughs> kažem, mišić, možda čak ne moram puno ne riješiti, svako ko prati prvu Hrvatsku nogometnu ligu zna kak je mišić odigrao i da je iz, i, i, zavrijedio je poziv u reprezentaciju i čak se ono pričalo na ono vrijeme hoće li Brozović igrati na svjetskom prvenstvu zbog ozljede pred samo svjetsko protiv Austrije kad smo šigali pobijeli u Austriji onda se spominjao Mišić kao zamjena. Ovaj, smatram da je, da, je, da je sad još opet kak se vratio i prerastao opet HNL i da mu je mjesto možda u nekoj jačoj e, za koga se spominjalo za Mišića? Jel nije još neko bio spominjan kao zamjena Brozoviću? Sad se ja ne, sam, ne mogu sjediti. Jakić. Se... E, Jakić, Jakić tako, tako, je. Tako i nije minuta dobio. Da. da. meni Mišić i je Krova jer uh, mi, ni, ni, nisam mogao uh, izostaviti Uh, drugog, to je dvojicu drugih najboljih igrača u dvije najbolje ekipe lige. Jednostavno. Da, teško je to, pogotovo to je na toj poziciji gdje je to bitno. Uži, znači, da. To su bitne pozicije, sad da, da ga ćeš birati usko, onda nemoš sad uzet Warden, ja, ne sad uzeti Stan Vordena. A obojica znači. su imali dobre sezone, imali su naravno utakmica gdje su bili loši, ne znam, od Mišića Šibenik se samo sjetim. Ovaj, da, da, da. Po čačićem on ovaj, loptu? <laughs> da, Dolčeku. Da, da znači, uh, Krova i Mišić iza u 4-2-2-2 i gore su mi uh, dvije polušpice Baturina i uh, Ušec. Uh, Baturina mi je tamo zato što je, mislim, pokazuje da je daleko mm -hmm. najbolji mladi igrač trenutno u HNL-u. Uh, baš se isprofilirao u, ajmo tako reći, nekog vođu na terenu. Uh, od odlazkom Ademija, sviđa mi se ta direktnost njegova prema golu, uh, zna baš povuć loptu, ima lijepu bocu, ima šut uh, i sviđa mi se ta skromnost, uh, tipa sad nakon utakmice protiv Varaždina, ne Varaždina, uh, koliko su igrali, četiri je, protiv Šibeni. Šibenika, <laughs> ovaj, uh, protiv šibenika uh, gdje on ima gol i asistenciju za bočkaja, proglašen igrač utakmice, on kaže da mu se ne sviđa kako je odigrao iako je imao gol i asistenciju. Tako da ovaj, dojmi me baš, mislim da će biti ovaj, pravi igrač od njega jednom kada stasa i kada ode iz Dinama. Da. Ove, tu se ti ja samo razlikom u Ampemu. Ove, ja sam umjesto o, Baturine Ampema 4-4-2 na desnoj strani s obzirom da su u puno napada i ovaj go, pet golova ili koliko. Uvijek je opasan, okretan, nagilan na lopti i iz tog razloga bio moj odabir. Dobro, ja sam uh, u rombu 1-2-1 stavio. Uh, Promijenila se zbog napadača formacije, znači ne bi nikad igrao bez krila. Uh, zadnji vezni mi je Mišić, uh, dva vezna su mi uh, Teklić i Krovinović s time da Teklić igra više desno krilo, ali mislim da je takav tip igrača i tehnički i sa njegovim vizualnim kako vidi igru i sve mislim da definitivno može igrati veznog igrača. E, I dečko onako ima stvarno je znanadio. nisam izabrao ivanušeca Ušeca, baš iz tog razloga što on tek u drugom dijelu sezone proigrao i to baš u utakmici protiv Varaždina kad je zabio na dva gola. Tako je. A Krovinović, Definitivno, od je stavljen na tu poziciju veznog, gdje nije bio ona desetka, e, igra stvarno odlično. I ono još kad smo ga iz vremena Benfike pratili, gdje se imamo ono strašno, mislim strašno gdje u ozljedu koljena, koja je jedna od najgorih da. ozljeda u zlom noge, sigurno u nogometu. Definitivno, e, gdje je bio strašan u Benfici, igra je stvarno, stvarno fenomenalno i to mi je žao što ga zadesilo. On je Hajduku i, nije žao, ne bi ne, ga Hajduk, ne bi bio Hajduk, ne bi Hajduk vidio. Ne bi bio HNL u HNL-u i ne bi <laughs> On bio. On je imao i poziv koji. reprezentaciju, al tako, tako. je, tako. poziv ili predpoziv, nisam siguran. poziv zapravo, odlično. ne, ne, poziv. Odlično. Totalno drugi igrač. Svetsko prvenstvo u Rusiji bio bi definitivno sigurno u u Rusiji. U konkurenciji. 23. Da. Tako je i bilo 23. 26 je bilo u Katru, al tako. Da. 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 I sljedeća stvar, ono što sam gore stavio Baturinu, ja. Mislim da ga je glupo nestaviti, jer ako je najbolji mladi igrač HNL-a, mislim na da moj moj mjesto u muče. prvih 11. A da bi da. A, ja bi i... sam to još spomenuo, kad mladi igrač Pukstas i to je to. Da, ne da. Ne, o, ovaj, je svakako. I on se, Leko ga isprofilirao ko, ko ovaj, prvo mu je igrao na, na krilu, sad ga je spustio u vezu sa Krovom. Krovo igra šesticu, on igra neko kao box to boxa, što je zapravo njegova prirodna pozicija. Ovaj, da, stvarno je dobar i ono što sam već rekao prije, da, da ako se ovako nastavi razvija, da bi Hajduk mogao ostvariti najveći izlazni transfer sigurno na njemu. Barem da. po meni. Da. To je bio, do, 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 do sada je to bio se da zaobiću, Niksi, ovaj, mislim 9 ili 10 miliona ili 8, tak nešto. Ovaj, ovaj bi mogao sigurno to ovaj preći. Još su mi Honorable Mention, malo ćemo na engleski, za tu veznu liniju KSRS, Teklić kao polu špica umjesto Ivanušica ili Baturine, iako su mi ova dva malo su mi bila bolja od njega da. i Selahi svakako, Selahi da. mi je top, top, top igrač. Ovaj. jako ne, ne, nezgodan igrač za motor, reč. Motor, motor rijeke. I koji je dosta ustalio se već u rijeci. Jel? motor, ba, baš je motor i rijeke. Isto je polivalentan, što smo pričali o Ljubičiću. Da može svugdje. Da, može svugdje igrati. Da, pa on, da on igrao, je igrao, ja mislim, igrati. krilo u početku u rijeci. I onda je prešao na zadnjeg vezma. I stvarno Nekog razbijača, Da, stvarno mi je top igrač. A, dobro, i napadači, ali tako? Tako je. Livaja smo svi. Da, isto, to je ja, Markan je daleko najbolji igrač Lige Trenutno Superiran je u svakom pogledu I u fizičkom I u tehničko taktičkom U svemu, u svemu. O, apsolutno u svemu. Vidjeli pa smo odbijance sm od njega Što se odbijaju ljudi od... Što igra smo se. rekli isto Priča se da ima najlošiju sezonu A i dalje da, To je, super je lošija on. sezona od prošle Da nije ni blizu Toga kak igra od prošle godine Čovjek ima 19 golova, 12 asistencija Doslovno se igra sa protiničkim obranama. Jedino ona zamjerka što defanzivno stoji nekad, ne, ne, mi kažemo ne povija el, obrana počinje od napada i takve stvari, ali opet ono što ste rekli zamjere, zamjere se previše potroši da. da nekad u ključnim situacijama... A šta reče gračko je sudjelo 301 gola? Da, ništa. doslovno. Mislim, ništa. <laughs> ništa. A, meni drugi napadač koji mi je bila mi je dvojba između Frigana i Miereza i odlučio sam se za El Matadora fascinira me svojom drskošću borbenošću znači može trčati da je navijen nonstop znači nema nema izgubljene lopte nema odustajanja znači ništa daleko najbolji igrač Osijeka u drugom dijelu sezone uz Barišića koji mi je bio tu u top 11. E, da. Tako da jedina svjetla točka Osijeka po meni uz, uz, Bukvića i Omerovića što se ih profilirao. E, uz Bukvića i Omerovića jedina svjetla točka ovog Osijeka. Ovom... Ovo pogotovo zimskog dijela. To je proljetno dijelo. pa da, Ma tu bi još uz, uz, eto ti si rekao, jer se slažemo mjere zelivaja, meni je Frigan iz razloga što ovo prva prava sezona. isključivo što je i mlađi od mjere za... A zabio 14 golova, imamo dvije asistencije. E, fantastično nešto po mome i jako mi se svidio. Kao igrač. E, ima i on onaj neki bezobrazluk. Mislim da nema te bezobrazljene, ne znam koliko bi zabio, 20 golo, da bi zabio 14 golova u sezoni. Da. Uh, I ono što sam isto razmišljao da treba baš istražiti, koji su to igrači koji su, evo Beljoz prošle godine sa 20 godina zabio 15 golova za Istru, on je zabio 14 sat za Rijeku. Koji su to igrači koji su u tim godinama u hnl imali 15 golova tim u sezoni, u tim godinama, s time da se mora računa da je u posljednjih koliko sezona samo 10 klubova u prvenstvu. Prije bilo to i Liga 16, ali tako, da. i ne znam koje sve ne Lige smo promijenjali. E, tako da bi volio to istražit, tako da evo, provjerit ću. Zadaća za idući put. Domaće za idući put. Zadaća za idući put. Mislim da je to to od Top 11, da, da smo da. svi prošli svoje ekipe. ovaj e, Najboljeg mladog igrača smo već rekli, to je Baturina. Uh, najboljeg igrača, to jest, ajde, to je uz, Vaja, da, uz najboljeg mla, mladog igrača, znači još bi mi tu bili najbolji koji trijer. su ušli unutra bi bili uh, Pukštaš, uh, Jelinić iz Varaždina i Frigan isto. Meni, crnac isto koji je I noce, isto Belupo I Frigan isto. Frigan, da. Um, najbolji igrač mi je daleko Marko Levaja. I to, ono Nemo. Nikomu nije ni blizu. Sam. Da. To. Ni blizu mu niko nije. A, još trenera smo ovaj, rekli. A, najbolje trenera. pojačanje? Najbolje pojačanje? Pa ben najbolje Rao. pojačanje, a, meni je između Ljubičića i Benraua, ben ali, ben Rao ali po, po, po utjecaju na ekipu, svakako mislim da je Benraua. Ben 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 I bliže golu. I mada i Matija Frigan, nije pojačanje direktno, ali prva sezona moja za Rijeku, jel? Dobro, je i Galešić I Galešić, njih dvojica su nosili. I Hođa. Da. Dobro, sad Nisi svi ti klinci kložemo, iz, to je da, iz, ali, iz... ali dobro, Galešić i Frigan su baš ono imali uh, I rekli smo trenera, ali tako? Liva je najbolje počanja. Ja. <laughs> Livaja najbolje počanja. E, I najbolji najbolj Najbolji igrač, to Ko je vama najbolji trener? Meni Ivan Leko. García. Ali najveću stvar koju je napravio Željko Sopić, definitivno. Devet bodova. Da, meni je isto Garsija. Istra mi baš igra progresivan, lijepi nogomet, ovaj... Sve to stoji, ali Iako mjesto. imali su i oni te crne rupe Imali su, šta što svi imaju. Svima, svi ali pa to je... Dine, Hajduk je izgubio od lokomotiva kod to to ali, ali to je većinom tako sa malim ekipama. Ali ajmo Iako, I to je isto. Uh, treba isto reći. Uh, uh, Garcija mi ima nekakvu uh, više argumentacije, zato što, realno, ti si zadnjih devet kola igro bez najboljih igrača. SRC, A to ti je Ante Jedino što bih rekao da u čemu su njih dvojice jednaki da mislim da su izvukli maksimum obojica iz svoje svoje svoj ekipe. Leko iz Hajduka on iz Istre. Mislim dobro on iz Istre izvlači od prošle sezone. Da. Da Istra je igrala prošle sezone definitivno je najljepši nogomet ove sezone. A tu negdje dalo bi se možda nekog naći. A ne znam nija više. A je Dinamo realno je, Dinamo ali stvarno na isto. Aldo su, stv... padao je i Hajduk, padao je i Dinamo. Osijek je padao. Da. Ono, ne, ne, jako je što se tiče domaćeg terena, jako nezgodna ekipa, ali sve obuhvatno i u gostima su isto. Odlična ekipa, odličan, odlično to posložio i jedan jako lijep nogomet. Iako se isto slažem i za Leko, ono, Hajduk zadnjih sedam, sedam, sedam godina, sedam <laughs> utakmica, igra baš je dominantan, ovaj, osim Dinama, znači ubili su sve protivnike doslovno igrom. Evo sad pred slam Belupo, slam Belupo ima jedan udarac, neki odbijanac i to je to, baš ne, su ih sam, samljeli. I još se isprofilirao pukšta sa ono... Sad su mi pale jedne dvije stvari na pamet. E, ne znam ko gleda utakmicu po utakmicu od ljudi, jel? od gledatelja. E, za Moharam, ja. 246 ili 264 utakmice, nebitno sad, u karijeri seniorske, što za Iran, što za Dinamo, što za neki drugi seniorski klub. Čovjek ima zabijenih nula golova. I <laughs> onda izjava bila ono, baš se vidi da ga želi staviti. Da <laughs> ga želi staviti. I druga stvar koja mi je sad pala na pamet, nisam to već rekao, znate na što mislim, uh, koliko je ova sezona, kad već govorimo o kvaliteti, da o, o igračima koji su izašli na površinu u HNL-u, puno mladih igrača, ne znam, Araj, koji možda nije ne spada u nekog mlad, mladog igrača ili nešto, ali koliko sada, kada sastavljate momčad možete staviti igrača da nije samo iz Dinama, na primjer? Da. Koji pa ti se evo onako sada... sviđa. Na Jan Teklić, da ga možeš rai, staviti rai, bez problema teklič, u prvih 11 iz Varaždina. Raji Teklić, Brodić, znači, iz. iz... Mislim, ajde, imam... Crnac, kao, Marina, igrača... Kao, sam koliko maje, igrača imam iz Dinama, igrača. imam ih jedan, dva, tri, četiri, pet... Jedan, dva, tri, pet... Pa dobro, imam pet, okay, igrača, pet igrača iz igrača od 11. Manje, ja imam čin. još možda i manje. Da. Ja imam, uh, kako sam rekao, Melnjak, I Kalešić iz Rijeka je... Šutala, Ristovskog, Mišića, Baturi... imaš ba, četiri. Ja imam četiri, da. da. Mislim, je to kombinacija rijeka, dobro, imam jednog iz Varaždina. I je kombinacija rijeka hajduk Mislim, je pretježita, je Dinamo. kombinacija rijeka Hajduk-Dinamo. Da, Dinamo. ali, mislim, općenito kako se igrača je, može... Meni je kombinacija rijeka Hajduk Dinamo. Dobro, ali uh, koliko je općenito... Ali ne možeš ni staviti uh, šibenik, uh, šibenik, recimo Gorica i Lokomotiva kad su iza. Ono. Da, ali će opet, biti, koliko imaš igrača stvarno kojih možeš nabrojati? onda. Da, Super. I koji bi mogli pojačati. Zato, ovaj, zato je da. tako, zato to je tako borba klubu. za Europu pet ekipa. Tako da, dosta je ekipa tu gdje igrači ovaj, u kojima imaju sjajnih igrača i ujedno i Šibenik koji ispada i kod njega je uopće nije loša ekipa, ja kažem, ovo je ekipa koja ispada, a isto nije, za, mislim, ni Gorica, ni oni su zaslužili i ono što smo rekli u jednom podcastu, da je ovo možda najbolji postava, da Rudeš neće možda dostojno ne zamijeniti takav šibenik. Pa vjerovatno. Dobro, mislim so, da je to to, to. to za da. ovaj put, Pričali smo ovaj, nekih 45-50 minuta, baš smo ga ovaj, pa Vi lajkajte, šerajte, subscribeajte, pišite nam komentare, Pišite nam zamisli, neke, neke teme koje želite da se obrade. Da. A, idući, Ako imate pitanja za Alena, slobodno Da, recit. Idući put nam je ideja da, da top 3 pitanja ili top 3 komentara, zavisi kako što bude, budemo imali, ovaj, da, ovaj, da pročitamo u emisiji i da probamo odgovoriti na njih ili da kažemo neku svoju, svoje neku pametnu, ovaj, da kažemo i da komentiramo. Ovaj, da. I to bi zapravo bilo to. Uh, mi se vidimo idući tjedan sa nekom novom temom ovaj, to je to, bok. Tako, pozdrav, pozdrav Bog